nejednakosti što smo riješili. Dakle, kad govorimo o generacijskoj nejednakosti, odnosno diskriminaciji, to je bio u stvari gorući problem hrvatskog mirovinskog sustava. Dakle, s jedne strane smo imali ženu ili muškarca 61. godište, s druge strane tog istoga, nekog drugoga 62. godište, međutim i jedan i drugi imaju iste uvjete. Dakle, imaju isto godina staža, isto godina i tako dalje, radili su na poslovima koji su slično plaćeni i tako dalje. E sada što se događa u stvarnosti? Onaj koji je 62. godište, njemu je mirovina od 700 pa do 1000 i više kuna manja nego ovome koji je 61. godište. Ispravili smo tu nejednakost i ostvarili da su svi ravnopravni i da svi dobijaju, bez obzira na godište, jednaku mirovinu i da imaju u tom smislu jednaka prava. Što se tiče referendumske inicijative 67 je previše, mi smo u potpunosti uvažili 740 000 građana koji su potpisali tu inicijativu, u potpunosti uvažili svaki zahtjev i implementirali u zakone. Radilo se o 6 zakona, o paketu od 6 zakona. Čak smo išli toliko daleko da smo implementirali jednu pogriješku koja se tiče zareza, ali smo rekli i obećali da ćemo implementirati kako piše u prijedlogu i to smo napravili. Dakle, radilo se u stvari o 67. godini kao o granici za odlazak u mirovinu i o penalizaciji koju smo spustili i o još nekoliko stvari koje smo u dogovoru sa socijalnim partnerima u potpunosti akceptirali. Što se tiče novina mirovinske reforme, dakle one su nastale zaista u ovih 6 zakona koje sam vam spomenula. Mislim da je jako dobro podsjetiti da smo time uveli 2% veću mirovinu za sve majke, odnosno posvojiteljice, po djetetu. Dakle, dali smo im 6 mjeseci dodanoga staža u trenutku ostvarivanja uvjeta za mirovinu. Što im znači tih 6 mjeseci dodanoga staža? Znači im u prosjeku 2% veću mirovinu po djetetu. Ne samo za majke, nego i za posvojiteljice, a iznimno to mogu koristiti i očevi jer ne želimo opet raditi nikakvu diskriminaciju. Danas tu mjeru koristi više od 10.000 žena. Isto ono što moram spomenuti jest da smo proširili mogućnost rada umirovljenika koji mogu raditi i primati plaću. Krivo sam se izrazila. Mirovina, umirovljenici koji rade i koji primaju ujedno i mirovinu. Danas vam takvih ima više od 14.000. Što smo mi još napravili? Dali smo izbor. Hoće li umirovljenik ići u mirovinu samo iz prvog stupa generacijske solidarnosti ili i iz prvog i iz drugog. On odabire ono što mu je povoljnije, što mu je financijski izdašnije ili što on misli da mu je bolje. Na mirovinu samo iz prvog stupa smo omogućili dodatak svima od 27%. To je isto još jedna nepravda koju smo popravili. A na mirovine iz prvog i drugog stupa, odnosno kombinirane mirovine, također ide dodatak na onaj dio koji je u generacijskoj solidarnosti, odnosno u prvom stupu. Jako smo unaprijedili i obavezne mirovinske fondove, odnosno drugi stup i dobrovoljne mirovinske fondove. Zašto? Zato što smo ukinuli, odnosno smanjili mnoge naknade. Ulazna, izlazna, upravljačka, ovakva, onakva. Mi smo njih zaista zakonski dosta regulirali. Tako da će na računima svih nas koji imamo drugi stup, koji smo vlasnici računa u obaveznim mirovinskim fondovima, u roku nekoliko godina ostati milijarda kuna više na našim računima, a ne na računima obaveznih mirovinskih fondova. Što smo još